Nakon savezničkih bombardiranja logora u ožujku i travnju 1945. u kojima su uništeni mnogi objekti unutar logora, Vjekoslav Maks Luburić naredio je da se likvidiraju svi zatočenici i zatočenice, a logor i mjesto Jasenovac do temelja sruše i spale, kako bi se prikrili tragovi zločina. Posljednja skupina od oko 100 do 700 žena ubijena je u skladu s naredbom Vjekoslava Luburića u predvečerje 21. travnja 1945. a tijekom te noći još nekoliko stotina osoba. Među preostalim zatočenicima pretpostavljalo se što će se i njima dogoditi, pa se većina logoraša odlučila na očajnički proboj. U logoru Ciglana je bilo 1073 zatočenika, ali nisu svi bili sposobni za proboj. Oko 10 sati ujutro 22. travnja preostalih nekoliko stotina golorukih logoraša je na povik Ante Bakotića "Naprijed drugovi" krenulo u proboj iz jedne od logorskih zgrada prema istočnim vratima logora. Od oko 670 logoraša, koliko ih je sudjelovalo u proboju, do slobode je došlo samo njih 92. U Kožari je proboj pokušalo 40 logoraša od preostalih 167. Nakon sukoba sa stražarima i bijega preživjelo ih je samo 11.